Damir, evo i u najavi utakmice zapravo pokazale su se vaše riječi proročanskima vrlo teška, neizvjesna utakmica na tragu i onih europskih iskušenja s obzirom na čvrstoću suparnika. Pa tako je, očekivali smo tešku utakmicu, pripremili se na nju, znali smo da će Istra doći u nekakvom čvrstom bloku 5-4-1, sve je to tako i bilo. Mi vrlo dobri u prvoj i drugoj zoni, u pripremi napada, organizaciji, očekivano zapinjalo je u toj zadnjoj zoni zbog gustoće. Bez obzira na igrače u širini, nismo dovoljno koristili tu širinu. Možda smo trebali i koju akciju završiti šutom da otvorimo malo tu Istru, ali ponovno napominjem, nismo očekivali šetnju na današnjoj utakmici kroz Istru i nekakvu golijadu. Ova pa i svaka sljedeća utakmica je vrijedna 3 boda. Način na koji dolazimo do nje totalno nije bitan. Ne igramo više za dojam, sada igramo za titulu. Dobro, i taj način, dakle, nogometaš Istre je pogriješio u obrambenom dijelu, ali i do tih pogrešaka dolazi zapravo nakon Dinamove dominacije, nakon onoga što ste rekli da je dominantan u te prve 2/3. Tako je. Stvarali smo mi prilike da uđemo u tu treću zonu, tu gubili dosta lopti i ponovo ih osvajali. To je ono što me veseli, izuzetno dobar reposjet. Iz takvog nekakvog pritiska po izgubljenoj lopti dogodila se i ova greška Istre, znači mi smo ju natjerali na grešku, tako da i to je nešto što nas veseli. Kroz neke utakmice tog reposjeda je falilo, pogotovo u Šibeniku, danas smo to imali i to je isto tako jedan jezičac na vagi koji je prevalio na našu stranu i nama donio 3 boda. Koliko u tom samom dijagramu i samom rasporedu natjecanja teško zapravo pripremati momčad, jer imate s jedne strane utakmice gdje ste, ajmo reći, vi u nekom defanzivi kao recimo protiv Villareala, onda vam dolazi suparnik koji se zatvori u čvrsti bunker. Pa teško je iz razloga što jednostavno nemate 5, 6, 7 dana za pripremiti utakmicu, nego su to 2 ili da budem direktan i konkretan 1,5 dan. Nije tu lako stvoriti nekakve automatizme. Ono što je u njih ostalo, to i prikazujemo, ali nikako ni to, ni gustoću utakmica nećemo spominjati ko alibi. Imamo kvalitetu 20-25 igrača, 25 pojedinaca koji se mogu vrlo lagano i vrlo dobro složiti u momčad. Danas su pokazali da su momčad, čestitam im na borbenosti, na htjenju, na zalaganju. Ovo je utakmica koju smo dobili na mišiće, bit će još takvih utakmica i trebat ćemo takve utakmice. Trebat ćemo tako raspoloženu momčad. Dolazi važna utakmica i protiv Osijeka, rekli ste 3 boda su uvijek 3 boda, neovisno o suparniku, međutim ovo je u ovakvom derbiju, pretpostavljamo da je psihološki, ajmo reći, malo lakše pripremiti za momčad. Je, mislim da u ovom dijelu motivacijskom neće biti puno problema, da ih nećemo trebati ekstra motivirati, dizati, možda će čak trebati malo spuštati tenzije, vraćati se na fokus, na zadatak iz utakmice, na konkretne jednostavne zadatke. Istra, vrlo dobra priprema za Osijek, razmišljajući o formaciji jednih i drugih. Ne povlačim sada paralele o kvaliteti Istra i Osijeka da me ne bi krivo shvatili. Očekujem sličnu, tvrdu, čvrstu utakmicu za svaki dijelić terena i ovo što smo danas pokazali uz malo kompletniju, pod navodnicima kompletniju momčad, mislim da nam može donijeti rezultat. Hvala, Damir, i sretno. Hvala.